Poslije ćemo opet vjerovatno čuti izvornu grupu Naše vrijeme, a sada pozivam Saru i Peđu da uzmu svoje učešće, da se pripreme Dejana Bjeljić i Mile Popović. Ovako, nakon ovog toplog dana dođe mi kao pravo osvježenje što ću vas pozdraviti i što sam večeras zajedno sa vama. Želim vam sretne četvrte ilindanske susrete i da još dugo slavite i čuvate svoju tradiciju. Hvala vam na pozivu, a posebno našem Šabanu Pejiću. Evo ja ću isto pozdraviti. Za sve gosti i prijatelje od mene i od Sare, ne bude pjesma da li bilo jutro ili bila noć.
Kaže meni Šaban, kad smo došli ovdje, kaže ovdje svijet voli da se digne pjesma.